Luka Krijan, rođen 1958. godine, hrvatski branitelj, dopredsjednik udruge veterana 3. gardijske brigade Kune, ogranak Slavonski Brod. 1991. godine, iako zaposlen kao medicinski tehničar u Slavonsko-brodskoj bolnici, kao dragovoljac priključuje se 3. bojni 3. brigade Zbora narodne garde. Osnivanjem Ministarstva obrane 1. listopada 1991. godine daje otkaz i stupa u djelatnu vojnu službu gdje ostaje do 31. svibnja 1996. kada je umirovljen s činom satnika. Sudjelovao je u izvršenju borbenih zadaća na području istočne i zapadne Slavonije, a izvršenjem borbene zadaće na području sela Bogdanovci ranjen je 18. rujna 1991. Nakon oporavka vraća se na bojište i sudjeluje u proboju za Vukovar, na ratištima u Posavini, te 1993. u Zadarskom zaleđu, gdje ponovno strada. U postrojbi obnaša dužnost pomoćnika zapovjednika za sanitetske poslove, pomoćnika zapovjednika za obavještajnu djelatnost i zapovjednika satnije. Za vrijeme službe više je puta pohvaljivan i odlikovan spomenicom Domovinskog rata, spomenicom Domovinske zahvalnosti i redom Hrvatskog trolista. Odlaskom u mirovinu aktivira se u rad braniteljskih udruga, najaktivnije udrugu dragovoljaca 3. gardijske brigade Kune, ogranak Slavonski Brod, prvo kao član, a onda kao dopredsjednik udruge, svesrdno se zalažući za okupljanje branitelja, pružanje pomoći u ostvarivanju braniteljskih prava, promicanju vrijednosti Domovinskog rata, organizaciju obilježavanja značajnih obljetnica i širenje istine o doprinosu i patnjama našeg grada u vrijeme Domovinskog rata. Kako bi zahvalili za izniman doprinos u Domovinskom ratu i obrani suvereniteta Republike Hrvatske, promicanju istine, dugogodišnje nesebično zalaganje i pomoć u mirnodopskom vremenu, kao i svesrdno zalaganje u organizaciji sportskih aktivnosti branitelja na dobrobit građana grada Slavonskog Broda, dodjeljuje se javno priznanje Štit Berislavića.